Dobar dan svima, ne inspektor Nikola ovdje i danas na pregledu vam donosim Mazdu 6 u Revolution Top paketu opreme sa automatskim mjenjačem. Na vozilu imamo dosta opreme za istaknuti, a možemo početi sa prednjim LED svjetlima, prednjim parking senzorima te svjetlima za maglu, trenutačno na aluminijskom setu felgi sa dobrim ljetnim gumama, imamo stražnja tonirana stakla, te keyless, otključavanje, zaključavanje i paljenje vozila. Iza možemo spomenuti stražnja LED svjetla, stražnje parking senzore, te kameru za vožnju unazad. S obzirom na kilometražu, a pogotovo na godište, vozilo je u odličnom stanju, te ne primjećujemo nikakva veća oštećenja, a jedno od manjih koje bismo istaknuli je manja udubina na stražnjem desnom blatu, možda malo i teže vidljiva. Vozilo je u prvom laku, nikakva naknadna lakiranja nisu odrađena, a naravno provjerili smo ga sa mjeračem laka, te dijagnostičkim uređajem. Nisu primjećeni nikakvi problemi. U interijeru imamo polukožni, odnosno full kožni interijer u dvobojnom aranžmanu. Prednja sjedala, električno podesiva, vozačevo s memorijem, naravno i grijana. Stražnja sjedala, također grijana. Te imamo prednji i stražnji naslon za ruku. Vrlo, vrlo uredno stanje interijera sa minimalnim znakovima korištenja s obzirom na godište i kilometražu. S vozačeve strane možemo istaknuti kožom presvučeni multifunkcionalni volan s tempomatom, automatska svjetla naravno, elektronski podesive te preklopive retrovizore, te premium Bose ozvučenje. Vozačevo sjedalo u dobrom stanju, uz manje znakove korištenja samo. Možemo upaliti vozilo. Vrlo uredno pali, te se uredno vozi, nismo primijetili ništa što bi bilo bitno za napomenuti. Desno nas dočekuje dodirni ekran sa navigacijom i multimedijom, te niže kontrole za grijanje sjedala i automatska dvoznačna klima. Vrlo, vrlo uredan primjerak, vrijedi još istaknuti head-up display kao dodatno. Ova predivna bijela limuzina, obiteljska i poslovna, vas očekuje danas na Neastar platformi. Naravno dolazi uz naše šestomjesečno jamstvo, te vas mi dočekujemo na probnoj vožnji kako bi vam ju detaljnije prikazali. Hvala vam i lijepi pozdrav!